Deller, on je u sastavu Hanse grupacije. Inače, to je brend koji postoji na njemačkom tržištu već 50 godina, odnosno ove godine slave obljetnicu 50 godina postojanja. Posebno se obilježili to i posebno smo ponosni na to zato što ove godine Deller 38 osvojio nagradu za Europski brod godine, isto tako američki brod, odnosno u Americi brod godine i u Francuskoj koji je na neki način kolijevka brodogradnje, bar kad govorimo o jedrilicama, katamaranima, što daje posebni pečat u biti toj nagradi. Njegove neke detalje, tehničke recimo, specifičnosti i inovacije prepoznaju ipak malo iskusniji jedriličari. Dakle, brod je za svakoga, zbog lakoće i jednostavnosti upravljanja, sigurno za svakoga, ali s druge strane tek njegove performanse će doći do izražaja kod ljubitelja možda malo bržeg jedrenja ili na nekim ozbiljnijim regatama. Brod je ove godine nastupio na uskršnjoj regati, bio je treći u RC grupi, izuzetno dobar rezultat za prvi nastup, prvi put na tržištu i za novu posadu koja još nije uigrana i koja nije jedrila na tom brodu prije.